Prošloga petka utakmicom između Slatine i Bate Borova otvoreno je četvrto kolo druge Hrvatske malonogometne lige Istok. Domaći su pobijedili 7-4, a prošle subote na parketu sportske dvorane Vinkovačke osnovne škole Antuna Gustava Matoša odigrana je zaostala utakmica trećega kola između Vinkovaca i Županjskog Olimpijca. U županijskom derbiju Vinkovci su pobijedili 9-5. Olimpijac je sinoć već odradio i obvezu iz četvrtoga kola, gostovao je u Požegi gdje ga je domaća momčad Auto Dijelovi Tokić porazila 6-1. Crni vikend za Županjce. Četvrto prvenstveno kolo bit će kompletirano večeras. Vinkovci gostuju kod Broda. Utakmica počinje u 20:45, a Aurelija Futsal kod Valpovačke Male Mljekare. Početak u 21:00. Članovi Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje odigrali su 11. prvenstvenu dionicu. Evo svih rezultata: Jadran Kutjevo 1-3, Višnjevac Graničar 0-0, Šokadija Darda 3-1, Vuteks Sloga Hajduk 1-0, Borac Bobota Našk 2-1, Otok Borac Kneževi Vinogradi 0-1 i Radnički Željezničar 3-1. Ovom pobjedom Radnički iz Meca je preuzeo vrh ljestvice, ima 2 boda više od Graničara i Vuteks Sloge, a 3 više od Kutjeva. Otok je nakon neugodnog domaćeg poraza u ovom kolu pao na 6. mjesto, Šokadija se popela na 10., Borac iz Bobote je 12., a Jadran iz Gunje i dalje na začelju, jedini bez pobjede. U Bijeljini u susjednoj Bosni i Hercegovini održan je međunarodni Sokol Open u tekvondou na kojem je nastupilo preko 400 natjecatelja iz 4 države. I vinkovački Sajnami bio je prisutan na ovom događaju. I ne samo prisutan, nego i uspješan. Sajnamovci su osvojili 19 odličja, od toga 9 zlatnih. Izborili su ih Doris Lukić, Mia Fernbach, Rija Smole, Valentina Plašć, Marija Komesarović, Borna Dujić, Ilija Kovačević, Lukas Bašić-Palković i Nikola Komesarović. Hrvatski streljački savez nakon raspisanog natječaja streljačkom društvu Vinkovci povjerio je organizaciju prvog od ukupno 5 kola 1. B Hrvatske lige Regija 5, koje je okupilo strijelce iz Vukovara, Belog Manastira, Valpova, Požege, Koške, Nuštra i dakako Vinkovaca. Prvi puta kod nas u streljani postavljene su elektronske mete, znači po međunarodnom programu, onako kako bi trebalo, kao svi klubovi, mada smo mi svi mali klubovi koji nemaju dovoljno sredstava i nadamo se i bez obzira na to sve postižemo određene rezultate. Evo danas naši streljci imaju priliku pucati, znači, i na elektronskim metama kao inače svi ostali, znači u višem rangu natjecanja koji su u obvezi a ligama, mi težimo tome. Težili su u streljačkom društvu Vinkovci i dobroj organizaciji ovog natjecanja u gađanju zračnom puškom i pištoljem po takozvanom ISSF programu. I u tome su potpunosti uspjeli, sve je bilo besprijekorno. U muškoj konkurenciji u disciplini zračni pištolj prvo mjesto osvojio je član Vinkovaca Matko Čolaković s 548 krugova, 3 manje naciljao je njegov klubski kolega Martin Jozić, treće mjesto zauzeo je Marko Tokić iz Nosterije. Prvo mjesto u ženskoj konkurenciji disciplina zračna puška osvojila je Tatjana Topalov iz Belomanastirskog Marsa s nešto više od 5 pogođenih krugova više od drugoplasirane Klementine Poplašen iz Koške, treća je bila Darija Jakobovac, članica Vinkovaca. Poredak na postolju u disciplini zračna puška kod muških pak glasi: prvi Denis Tomašević, Mars Beli Manastir, drugi Darko Tomašević, Mars Beli Manastir, treći Matija Barić, Mars Beli Manastir.